zahvalila na vašem odazivu. Ja sam inače predsjednik školskog vijeća roditelja osnovne škole Ivan Goran Kovačić Čepić. I drago mi je da smo se tu u velikom broju okupili. Naš zadatak je danas tu da se okupili smo se da iskažemo naše neslaganje da se naša škola pripoji općini, u stvari školi Vladimir Nazor pod Pitno. Zahvaljujem se na medijima što ste došli i općinarima našima. Mi smo sastavili jednu peticiju koju smo poslali na razne adrese Ministarstvo prosvjete, gospodine Dušmanu, županiji, općini i tako dalje. Naša škola je, evo, ove godine čini mi se slavi 100 godina postojanja. I bilo bi žao da nam se naša škola ugasi, da više ne postoji kao matična škola, nego da se pripoji drugoj školi da postanemo njena područna škola. Žalostna je škola, predviđeno je ukidanje matičnih osnovnih škola sa malim brojem učenika i njihovo pripojenje većim školama. Tako da u to ulazi naša škola isto tako u obzir. Obrazovanje je javno dobro, a ne roba i kao tako mora biti dostupno svima pod jednakim uvjetima. Stoga mi, žitelji općine Kršan, roditelji i mještani, tražimo pravo da i naša djeca pohađaju svoju školu kako pohađaju djeca u većim ustanovima i kako smo i mi sami desetljećima unazad pohađali. Mi u vijeću općine Kršan o njihovim standardima i o standardima koje postavlja oni koji jednostavno ne dolaze iz tih sredina i nisu pripadnici tih sredina. Evo, ja vam zahvaljujem na podrški i na potpori i za sigurno da će i ravnateljica i svi vi oko nje, roditelji i djeca, učiniti se ono ča je korisno, ča je bitno i da će ta škola opstati u rangu u kojemu jeste. Evo, hvala još jednom.